Bila sam kod Jasminke danas. Čula se sa čerkom u Njemačkoj preko Skype-a. Dobro. Kaže, super joj je. Ali eto. Evo ga. Nema šta, nisam stavila u nju baš kako volite. Ružno plače prepoznata otmjena stvorenja i odjednom ga obuze tuga. Poleteću k njima, k tim plemenitim pticama, odluči on. Mogu me na smrt isljucati jer sam im se ovako ružan odlučio približiti. No nije mi stalo. Međutim, ružno pače nije znalo da je postalo labud. Bio je najljepši od svih njih i svi su ga sa divljenjem gledali. Imamo još jedan primjer od 7. A kroz B na minus N. To je recipročno na kvadrat kroz 2 na kvadrat. Stoga slijedi da je 9 kroz 4. Otišao. Ode i ovaj. Pitamo vlast. Želite li da ovako izgledaju vrtići, domovi, škole, porodice i gradovi? Želite li gradove duhova ili gradove budućnosti i sreće? Tražimo od onih koji su izabrani i plaćeni da ovu zemlju učine boljom, da hitno spriječe odliv mladih iz Bosne i Hercegovine. Mi želimo da živimo u našoj zemlji i zato reagujte dok još nije kasno.